Još jednom lijep pozdrav, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Afrička svinjska kuga bila je tema proširene sjednice Osječko-baranjskog stožera civilne zaštite na kojoj su sudjelovali načelnici i gradonačelnici. Jedan od zaključaka sjednice je da će Osječko-baranjska županija uz općine koje se žele uključiti sufinancirati prelazak u treću kategoriju svima koji to žele. Des barijera, komarnik i svega onoga što zakon nalaže da bi prešli u treću kategoriju. Isto tako, evo, načelnici su postavili pitanje sa terena jer je bilo slučajeva izlaska domaćih svinja na područje njihove jedinice lokalne samouprave, šume, tuđa dvorište i tako dalje. Od strane inspektorata smo dobili odgovor da je naredbom naređeno da takve svinje mogu riješiti lovci, dakle, evo, na neki način odstraniti domaću životinju koja je pobjegla na tuđe gospodarstvo ili u samu šumu. Organizirali smo već edukacije u 4 županije. Pozivam još jednom sve gradonačelnike i načelnike općina da nam se obrate, da organiziraju svoje proizvođače i da nas pozovu. Mi dolazimo na njihov poziv na lokaciju u vrijeme kada to njima odgovara. Ono što se na tim edukacijama događa je sljedeće. Znači, mi kratko uvodno damo pregled situacije i tamo smo da odgovorimo na sva njihova pitanja. Depresija, anksioznost, napada i panike. Mentalni poremećaj javljaju se u raznim oblicima i to sve češće. Briga o mentalnom zdravlju stoga je za mnoge prioritet, pa tako i za Osječki filozofski fakultet, koji je 14. listopada po drugi puta organizira utrku Trčimo za mentalno zdravlje, a u koju se mogu uključiti svi zainteresirani. Možemo reći da današnji mladi, a i ljudi općenito, puno više traže pomoć za svoje probleme mentalnog zdravlja. S jedne strane je došlo do toga da smo puno senzibiliziraniji za takve probleme, a s druge strane zaista i ovaj današnji način života nas sve čini da smo nekako više pod utjecajem neugodnih emocija, da smo češće pod stresom i da zapravo nekako ne vidimo izlaze iz svoje trenutne životne situacije. Ideja je krenula prošle godine kada se Filozofski fakultet u Osijeku po prvi put uključio u obilježavanje Svjetskog dana mentalnog zdravlja. Ideja je bila zapravo da promoviramo preventivne mehanizme kojima mi možemo djelovati na očuvanje našeg mentalnog zdravlja i uzevši u obzir sve nalaze istraživanja koje konzistentno pokazuju da trčanje ima različite pozitivne učinke na psihološku dobrobit, odlučili smo zapravo organizirati utrku kako bismo široj javnosti popularizirali ove nalaze i istraživanja. Prednosti tehnologije su mnogobrojne, no isto tako i mane, pogotovo kada je riječ o mobitelima i njihovoj primjeni u školama. Sve više onih koji se odlučuju na zabranu korištenja pametnih telefona, a prema nedavnom istraživanju Instituta za društvena istraživanja, ovu mjeru uvelike podržavaju i roditelji i učitelji. Kako bi se potaknula socijalizacija učenika, ali i povećala njihova koncentracija na nastavi, na ovaj se korak odlučila i Osječka osnovna škola Ivana Filipovića. Mi smo zapravo već cijelu prošlu školsku godinu, mi učitelji, razmišljali na koji način zapravo toj djeci smanjiti dotok, odnosno pristup mobitelima. I na zadnjoj sjednici učiteljskog vijeća prošle školske godine smo se dogovorili, ok, idemo kao jedan od projekata u kurikulumu staviti škola bez mobitela. I evo sad kad smo ga mi stavili, vidim da je dosta škola isto tako se uključila u taj način da djecu što više maknu mobitel. Ono što je puno bolje, ja mislim, je to što oni sad nisu više u mogućnosti stalno zvati roditelje. Jer ono je prije bilo, ne znam, ja im zadam nešto, oni zovu roditelje da bi im rekli što se treba napraviti kod kuće. Sad ipak, znači, moraju više zapamtiti što je na nastavi bilo, znači koje su njihove obaveze. Jedna prednost je da više nismo toliko na mobitelima, a recimo neka mana je da ne vidimo vrijeme i recimo ne možemo ga koristiti za neka istraživanja ili nešto. Koliko ti trebalo da se navikneš na to sve? Pa malo, možda tjedan dana ili dva. Sport. Košarkaši Vrijednosnica Osijek pripremaju se za početak nove sezone prve lige, odnosno drugog ranga natjecanja, koja starta 7. listopada, a do tada igraju kvalitetne prijateljske utakmice. Trebali bi spremno dočekati novu sezonu prve lige koja će biti iznimno zahtjevna u sljedećem prvenstvu. Momčad Osijeka je dosta promijenjena, a došli su i neki novi igrači. Vratio se Robi Kujundžić, koji je, znači, provjeren je igrač, tako da njemu ne treba puno trošiti riječi.
došao još Mladen Primorac na poziciji centra. Isto se pokazao u dobrom svjetlu. Došao nam je Amerikanac koji je odličan i kao osoba i kao igrač. Ima jako velik potencijal da igra na puno višem nivou nego što je trenutno ovaj. I za kraj prognoza. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vrijeme, ujutro ponegdje uz maglu. Puhaće slab do umjeren vjetar sjeveroistočnih i istočnih smjerova. Temperatura ujutro od 13 do 16, a danju od 24 do 27 stupnjeva. Četvrtak ponovno donosi pretežno sunčano vrijeme i mogućnost jutarnje magle. Vjetar slab istočnih smjerova. Jutarnja temperatura kretaće se od 12 do 15, a dnevna od 24 do 26 stupnjeva. Ovim završavamo vijesti. Hvala vam na pozornosti i želimo vam ugodan ostatak dana.